Hi, I'm Dario, and in this video I will review Chen Meng Personal Forehand Rubber. She plays with a double happiness Hurricane 3 Neo 40 degree blue sponge. I will fill this table with data and ratings from 1 to 10 for each segment. This rubber should be the most similar to the national version, but there are some small differences that I will point out. As always, I'll be speaking in Croatian, and for those who do not understand Croatian, I have prepared English subtitles that can be switched on. Ovo je moj treći i vjerovatno posljednji video o Hurricane 3 gumi. Prvi video je bio prikaz svih mogućih varijanti Hurricane 3 s glavnim razlikama između njih. Drugi je bio usporedba Provincial i National Hurricane 3 Neo verzija s plavom spužvom, dok je ovaj video nadogradnja na taj posljednji video. Po kvaliteti bi jedino player verzije trebale biti iznad national verzije. Skoro svaki igrač koji igra za kinesku reprezentaciju ima svoju osobnu Hurricane 3 gumu koja je prilagođena i izrađuje se za njega ili nju. Tako da sam se odlučio za Chen Meng osobnu gumu. Zašto baš za njezinu? Jer sam do sad igrao s Hurricane 3 Neo s plavom spužvom Provincial i National, te su obje imale 40 stupnjeva tvrdoću spužve. I kako bih najbolje mogao vidjeti razliku između verzija, onda sam se odlučio za osobnu gumu Chen Meng koja isto tako ima 40 stupnjeva spužve. Ajmo od cijene. Da. Prvo, ovu gumu nije baš jednostavno nabaviti. Drugo, kad ju uspijete nabaviti, cijena neće biti mala. Kreće se od 100 eura do 160 eura. Guma i pakiranje u kojem dolazi imaju zajedno 80 grama. Nakon što se guma otpakira, skinu folije sa spužve i topšita, neizrezana guma sa tvorničkim ljepilom ima 67 grama. Na to sam dodao 2 sloja Haifu Simu National Yellow boostera. Svaki sloj je po 2 grama i time sam dobio neizrezanu boostiranu gumu od 71 grama. Nakon 2 sloja ljepila na gumi i jednim na drvu, izrezana za Fanzendong KLC drvo, guma ima točno 50 grama, što uopće nije loše. Za 3 grama manje od national verzije, ali moram napomenuti da je testirana national verzija imala spužu od 2,15 mm, a ova Chen Meng ima 2,10, što je 0,05 mm manje. DHS je deklarirao tvrdoću spužve s 40 stupnjeva. Ja sam mjerenje sa Shore durometrom izmjerio 55 stupnjeva, što je bilo za očekivati s obzirom na različite skale mjerenja. Sada bih, kao i svim prijašnjim mojim recenzijama, išao u segment po segment igre, testirao, objasnio i dao ocjene, ali ovaj puta ću malo drugačije. Prikazat ću vam cijelu tablicu ocjena po segmentima i reći koje su glavne razlike u odnosu na national verziju. A za svaki pojedini segment dodatna pojašnjenja pogledajte punu recenziju national verzije i usporedbu s provincial verzijom. Ostavit ću link na recenziju ispod u opisu, kao i na završnom ekranu ovog videa. Prvu razliku koju sam primijetio je da se s ovom gumom može igrati službeni meč odmah kako sam ju zalijepio na drvo. Ne treba odraditi 2-3 treninga da bi dobili njezin puni potencijal. Znači nema onog takozvanog break-in perioda. Odnosno, on je tako mali da je zanemariv. Druga razlika koju sam primijetio je da je ova guma nešto malo brža od national verzije, iako national verzija ima 0,05 mm deblju spužvu. Ne samo da je krajnja brzina veća, nego se to osjeti i udarcima s manje snage i bloku. Osim brzine, u ostalim segmentima nisam primijetio nikakvu razliku u odnosu na national verziju. Da ne bi ostao dužan demonstraciju gume, ovaj puta umjesto mene Chen Meng osobno demonstrira svoju gumu
na nedavnom ITTF Star Contenderu u Ljubljani. Dobro je to Cheng Meng odradila. Još jednom podsjećam, ako želite čuti moje mišljenje za Hurricane 3 po svakom segmentu pojedinačno, pogledajte video gdje sam usporedio National i Provincial verziju. Ako imate kakve pitanja, pitajte ispod u komentarima. Isto tako, ako vam se svidjelo video, kliknite na like kako bi što više ljudi vidjelo video, te ako se još niste, pretplatite se na kanal jer slijedi puno uzbudljivog stolnoterenskog sadržaja. Do sljedećeg puta, uživajte u pinganju.